Tužna je činjenica da i nakon 24 godine nemamo nikakvih podataka o odgovornim za zločin koji je ovdje počinjen nad nedužnim mladim vojnicima koji su, poštujući jedan sporazum, pokušali da napuste ovaj prostor. Oni koji su odgovorni za ovako nedjelo svakako treba da odgovaraju. Zločin je počinjen i nad Srbima, i nad muslimanima, i nad Hrvatima, i nad Albancima. Ti ljudi koji su izvršavali svoju dužnost, nikome i ništa nisu bili krivi. Pošli su jednostavno da ispoštuju sporazum za koji je i međunarodna zajednica dala saglasnost. Očekujem da na ovom prostoru obilježimo trajno sjećanje na njih, postavljajući spomen ploču na kojoj će biti ispisana sva njihova imena. Također i na svim ostalim mjestima gdje su zločini počinjeni treba to da uradimo i treba da ispoštujemo jedni druge. Ono što se pokušavalo u kazanima nekoliko puta, te spomen ploče nisu ni 24 sata uspjele da ostanu tamo, to ne smijemo dozvoliti jer to govori o nama. To govori o nedovršenosti i nedorečenosti države u kojoj živimo. A bez pomirenja i priznanja nema nam opstanka na ovim prostorima i što je još žalosnija činjenica, nema nam napretka. A bez napretka za naše generacije ne znam čemu je ukupan smisao življenja na ovim prostorima. Još jednom molim tužilaštvo, sudove Bosne i Hercegovine da odrade svoj dio posla, tako ćemo omogućiti svima da se dostojanstveno ponašaju prema svojim žrtvama i da mirno nastave život na ovim prostorima.